Splitsko-makarski nadbiskup i metropolit monsignor Marin Barišić posjetio je u četvrtak 31. listopada štićenike dječjeg doma Maestral u Splitu. Dječji dom Maestral je ustanova socijalne skrbi za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Znači, to ovdje kod nas su djeca koja nemaju sreće da odrastaju u mirnim, skladnim obiteljima i zbog razno raznih problema u obitelji Centar za socijalnu skrb procijeni da je bolje da budu smješteni u dječji dom. Trenutno imamo 120 korisnika, dio njih je na smještaju, dio je u programu poludnevnog boravka. Ono što nas kao djelatnike raduje, što ipak vidimo da su naša djeca ovdje sretna, mirna, zadovoljna. Jasno, nedostaje im njihova obitelj, ali evo, cilj je da što manje ostaju u ustanovi, da se pokuša pomoći obiteljima, da se što prije osnaže, ojačaju im, ako je ikako moguće da se djeca ili vrate u biološke obitelji ili da idu u udomiteljstvo ili ako postoje preduvjeti na posvajanje. Pa naši su građani jako puno pomažu dječji dom Maestral. Ja bih rekla da smo prepoznati i da su potrebe djece u dječjem domu Maestral uistinu prepoznate u našoj lokalnoj zajednici i puno nam znače. Dakle, mi imamo sve osnovno osigurano od našeg nadležnog ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, ali sve ono ekstra što djeca trebaju, a rekla sam, imamo 120 djece, mi osiguravamo uz pomoć donacija. Tako da je svaka donacija, svaki susret, svaka dobra riječ našoj djeci jako dragocjena. Djeci Maestrala nadbiskup Barišić darovao je anđele, čuvare i slatkiše, a djelatnicima je poklonio krunicu. Zahvalio je ravnateljici i svim djelatnicima što svojom brigom i ljubavlju svakodnevno toj djeci pokušavaju pružiti ozračje obiteljskog doma, te što ulažu svoje vrijeme i stručno znanje kako bi se uspješno integrirala u društvo. A djeca su doista nevina, nose u sebi onu iskonsku dobrotu. Stariji ih vjerojatno još nisu uspjeli poremetiti u tome. Evo, to su vidljivi anđeli. To se osjeća da djeca traže ono što je najvažnije, evo, nježnost i pažnje. Žele svaki moment, evo, da im se vidi, uvaži, da na neki način, evo, budu prisutni u tom vremenu i prostoru. Ne žele anonimnost, oni žele doista reći, evo me, ja postojim. U stalne zaposlenike u dječjem domu Maestral rade mnogobrojni volonteri koji svoje slobodno vrijeme i ljubav daruju štićenicima doma. Posao je prije svega predivan i ja uvijek volim reći da to nije posao nego poziv, jer to stvarno morate voljeti raditi s djecom. Neki smatraju da je možda posao težak, ali ja ne bih rekla da je, zato što dajete najbolje od sebe djeci, oni to cijene, osjećaju. Isto tako je što se tiče volontera, oni doista kvalitetno provode vrijeme s našom djecom, bilo da se radi o pomoći učenju, igri, provođenju slobodnog vremena. Ravnateljica dječjeg doma Maestral upoznala je nadbiskupa s infrastrukturom te načinom rada u domu. Zahvala je ocu nadbiskupu na dolasku, pastirskoj pratnji i molitvama, izrazivši radost zbog potpore koju Splitsko-makarska nadbiskupija daruje svim potrebitima. Mi imamo veliku brigu i pastoralnu skrb i našeg župnika Don Radojka tu gdje pripadamo i on dolazi na blagoslov, ali sigurno da znači kada naš otac nadbiskup dođe posjetiti, dati podršku, popričati s našom djecom, vidjeli ste kolika je to radost, zadovoljstvo, a i nama djelatnicima ohrabrenje, osnaženje, jer znamo da ćemo i biti u molitvama, jer ja mislim da ovaj posao ne možemo raditi samo svojim snagama, nego uz veliku Božju pomoć, uz mudrost Duha Svetoga koja nam treba svaki dan. Nakon blagoslova kruha i prigodne molitve, nadbiskup Barišić je druženje s djecom nastavio kroz igru.